U večerašnjoj akciji Sarajevske policije uhićeno je 5 osoba zbog rasturanja droge. Ove osobe su zatečene u vrijeme izvršenja kaznenog djela. Zaplijenjeno je 3 kg droge. Porijeklo još nije poznato. Uhićeni su Sanel Kreho, osuđen kao pripadnik zločinačke organizacije u slučaju automafije, Adis Hodžić, osuđen za isto kazneno djelo, Safet Kolašinec, osuđen za proizvodnju i prodaju droge i oružja, Dalibor Lugonja, koji je nedavno izašao iz zatvora u Italiji, te Alen Jaha, koji je prije mjesec osuđen na 2 godine zatvora zbog rasparčavanja droge.